اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله. أما بعد فيا عباد الله، uvaženi džemate, rekao je uzvišeni u Kur'anu Kerimu: Estaizu billah, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. I reci, vi radite, vi se trudite, pa će vaš rad i trud vidjeti Allah i njegov poslanik i vjernici. A onda ćete se vratiti onome koji poznaje i tajni i javni svijet, i on će vas obavijestiti o onome što ste radili. U ovom kuranskom ajetu Allah dželešanuhu vjernike poziva na djelo. Poziva ih da se trude. Međutim, svako djelo i svaki trud i ne daju plodove i ne daju rezultate i nisu vidljivi. U citiranom kuranskom ajetu Allah dželešanuhu poziva vjernike da rade i da se trude, odnosno da čine djela koja će vidjeti i Allah dželešanuhu i njegov poslanik i vjernici. Koja su to onda djela od kojih će čovjek imati koristi? Koja su to djela koja će iza sebe plodove ostaviti? Koja su to djela od kojih će čovjek na ovome svijetu koristi naći i koja će kao takva biti vidljiva i na ovome i na onome svijetu, i kod Allaha dželešanuhu, i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kod vjernika? To su, braćo, djela iskreno u Allahovu dželešanuhu ime učinjena. To su djela kod čijeg počinioca nije bilo primjese ni trunke želje za ovo svjetskim dobrom. To su djela prožeta ihlasom, to su djela učinjena isključivo Allahove dželešanuhu ljubavi i zadovoljstva. I samo takva djela bit će uočena, bit će primijećena kod Allaha dželešanuhu, kod poslanika, kod vjernika, i bit će na onome svijetu nagrađena od Allaha dželešanuhu. Sva druga djela i sva drugačija djela
nikakve koristi čovjek od njih neće imati. I Allah Đelešanu to podcrtava u Kur'anu Kerimu i kaže Estagfirullah wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sadaqallahu alazim. Mi ćemo pristupiti djelima njihovim koja su učinili i u prah i pepeo ih pretvoriti. Doći će čovjek, doći će ljudi sa brkima dobrih djela, sa toliko velikim i značajnim i vrijednim dobrim djelima u očima ljudi i ona sama po sebi zaista i jesu vrijedna, međutim Allah Đelešanu će ih sve u prah i pepeo na onome svijetu pretvoriti. Zašto? Zato što nisu bila prožitani glasom iskrenošću. Zato što ih je činio da bi ga vidio Hasan, da bi ga vidio Husein, da bi ga hvalio Sulejman, da bi ga onaj spomenuo na ovom sjelu, da bi imao nekog drugog dunjalučkog šičara i tako dalje, a takvih dijela i takvih počinioca da sigurno ima. U prah i pepeo će se pretvoriti. I ne samo da od takvih dijela čovjek neće imati nikakve fajde i nikakve koristi, već će mu predstavljati ogromnu glavobolju na onome svijetu. I u kuranskom ajetu koga smo citirali na početku hudbe, Allah Đelešanu prijeti i kaže Estagfirullah وَسَتُرَدُونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Vi ćete se vratiti onome koji poznaje i tajni i javni svijet, onome koji vidi i ono što čovjek ispolji u javnost, ali i ono što čovjek skriva u svome srcu, onome koji vidi i koji je upoznat sa nijetom, sa željom koja je ponikla u tvome srcu prije nego si učinio neko dobro djelo. I on će vas obavijestiti o onome što ste radili. I on će vas obavijestiti o tome zašto ste i zbog čega i zbog koga ste ta dobra djela činili. Rekao velika glavobolja. Blago rečeno. Blago rečeno jer Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi jednu veoma zanimljivu predaju ili predanje u kome kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako veli. Kada Allah Đelešanu htjete svesti račune sa ljudima, a svi će ljudi tada na koljenima klečati, prvi koji će pozvati da bi sa njima sveo račun za njihova djela, bit će hafiz, šehid i onaj koji je dijelio svoj imetak. Koji je dijelio? Pa će Allah Đelešanu upitati hafiza: zar te nisam podučio onome što sam svome poslaniku objavio? Jesi, gospodar, odgovorit. Pa šta si ti radio sa onim čime sam te podučio? A on će odgovoriti: gospodaru, ja sam Kur'an učio i danu i noću. Ono kao učio sam na tvoga zadovoljstva. Pa će Allah Đelešanu kazati: lažeš. I meleki će kazati: lažeš. Činio si to kako bi ljudi govorili: evo ga uči Kur'an, učač Kur'an, pobožan, mašallah ne spava nikad, stalno se druži sa Kur'an. I to je i rečeno. A onda će upitati onoga koji je imetak udjeljivao na Allahovu putu: zar ti nisam dao toliko da ti niko od stvorenja nije bio potreban? Ni o kome nisi ovisio? Jesi, gospodara.
pozivao ga opet kao želeći od zadovoljstva. Tada će Allah Đelešanu kazati lažeš i meleki će kazati lažeš, što si činio da bi ljudi govorili kako si darežljiv. I to je rečeno, i to je govoreno. A onda će pozvati šehida i njega će upitati šta si ti radio, na kom si ti putu bio. A onaj će odgovoriti Gospodaru, ti si naredio borbu na tvome putu i ja sam se borio dok nisam poginuo, dok nisam preselio. Pa će Allah kazati i njemu lažeš i meleki će kazati lažeš, što si činio kako bi ljudi govorili, kako si odvažan, kako si hrabar i to je rečeno. A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Ebu Hureyre udario po mojim koljenima i kazao o Ebu Hureyre, ovo su prva 3 stvorenja sa kojim će biti potpaljena džehennemska vatra. Prva 3 stvorenja sa kojima će biti na ahiretu potpaljena džehennemska vatra. Hafiz Kur'ana, čovjek koji je udjeljivao imetak na Allahovom putu i onaj koji je preselio boreći se, ali bez ihlasa, bez iskrenosti. Sa ihlasom, sa iskrenošću, braćo, čovjek kod Allaha Đelešanovu i sa malo mnogo dobija. I sa malo mnogo dobija. Zar niste čuli za slučaj koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, za slučaj one bludnice Izraelčanke koja je naponila žednog psa koji je gotovo lipsao od žeđi, pa joj Allah Đelešanu zbog toga oprostio sve grijehe. Zašto? Zato što je to djelo učinila toliko iskreno. Zato što je to djelo bilo toliko prožeto izlasom da je jednostavno spalilo sva njena loša djela. Pa zar niste čuli za čovjeka koji je uklonio granu sa puta koja je smetala prolaznicima, pa mu Allah Đelešanu zbog toga oprostio? Zašto? Zato što je to toliko iskreno u ime Allaha Đelešanu učinio, da je to anuliralo sva njegova loša djela. Sa malo i sa malim dobrim djelom uz ihlas, uz iskrenost čovjek mnogo dobija. A bez ihlasa čovjek i sa dobrim djelima kao vrdima velikim ne da ništa ne dobija, već sve gubi. Molim Allaha Đelešanovu da nas učini od onih koji će isključivo Allaha Đelešanovu radi dobra djela činiti, u kojima neće biti primjese ovo svjetske koristi i koji će činiti ona djela koja će sa tom iskrenošću biti viđena i kod Allaha Đelešanovu i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja će biti cijenjena od vjernika, i sa kojima ćemo se ako Bog da susresti pred Allahom Đelešanovu svijetla lica, želeći i vjerujući u veliku nagradu koju je pripremio za iskrene i za iskrena djela. Amin. Ja rabbal alamin.